Dobrodošli na još jednu tiskovnu konferenciju zagrebačkog HSLS-a. Sad više ne brojem koja je pod redu, ali danas ćemo obraditi pitanje zapravo onečišćenja grada i evo konkretno kolega će se osvrnuti opet na prometne rješenja, to jest ne rješenja. Evo ga, tijekom ljetnih mjeseci niko nije očekivao da ćemo se u gradu Zagrebu suočiti sa gužvama na cesti, kolapsom prometa i s druge strane praznim zagrebačkim gradilištima koja nisu bila dobro koordinirana i očigledno dobro vođena unatoč novcu koji je uložen u ljetne radove. Svjedočili smo da su većina gradilišta bila prazni, da su se ti radovi odužili, evo sad polako već i u jesen, što je uzrokovalo kolapsom prometa u onako praznom gradu gdje je veliki broj Zagrepčana nije bio svakodnevno u prometu. To je ono što smo, to smo doživjeli ovo ljeto što se tiče prometa. S druge strane, već smo se polako naviknuli na probleme u odvozu smeća nepokošenim travnjacima i mislimo da je to nešto zapravo iščekujemo po najavama gradske uprave što će se ubrzano riješiti, ali nikako to da dočekamo. Konkretno, u gradu Zagrebu vidite sami da nema više zagrebačkog kvarta. Znači, u gradu Zagrebu nema u zagrebačkim kvartovima zapravo mjesta koje barem se tijekom mjeseca nije preskočeno nekoliko puta pri odvozu smeća ili da se redovito održavaju zelene površine. Nažalost, to uzrokuje toga nagomilanje smeća i bujanje i najezdu cijelu od komaraca do glodavaca i štakora. Grad Zagreb postaje, nažalost, zapušteno i prljavo mjesto i neki put se s pravom pitamo gdje je nestao onaj beli Zagreb grad.